Ej, zdravo, puno me ljudi pita gdje počinje uspjeh. Pa uspjeh počinje tamo gdje i završava. E pa dobro, Smiljana, gdje onda završava taj uspjeh? Pa završava tamo gdje počinje. A gdje onda počinje? E pa gdje počinje se graditi kuća? Kuća ili stan. Kuća. Gdje se počinje graditi kuća, dragi moji? Pa kod temelja, je li tako? A ne pričamo o financijskoj kući. Pričamo o kući, običnoj kući u kojoj možda vi sada živite. Gdje se počinje ta kuća graditi? Pa kod temelja ćete reći svi. Da, ali dragi moji, odgovor nije tačan, ali je tačan, ali nije sasvim tačan. Svaka kuća se počinje graditi ovdje u glavi. Zašto? Pa počinje sa time da neko gleda u zrak i kaže, ovakvu kuću bi ja imao. Ovo bi bila moja sanska kuća. Pritličje, prvi sprat, drugi sprat, drugi nivo, ovako krov, vrt. Znači najprije počinjemo u glavi graditi svoju kuću iz snova. Pravu kuću. Razmišljamo o toj kući, predstavljamo si to kuću, ok? I onda ju stavimo na papir. I onda iz papira ide u realnost gdje počinemo kopati sa bagerom temelje i slagati cigle i tako dalje. Ali ništa ne počinje ovdje samo u glavi. U glavi počinje, ali počinje sve sa odlukama. Tako je, dragi moji. Uspjeh počinje u glavi, ali počinje ovdje. U tebi je odluka koju moraš donijeti da ćeš postati uspješan. Svako za sebe mora najprije donijeti odluku da će graditi kuću. Jer ja kažem, izgradit ću si kuću i onda počnem maštati i slikati to kuću u glavi, stavljati na papir i onda graditi u realnosti. Znači, dragi moji, odluka koju ćete donijeti je bitnija nego bilo šta, jer svaka promjena, svaka rast, svaki preboj počinje sa odlukama. Kakve odluke? Samo se malo sjetite. Kakve ste odluke do sad donijeli u vašem životu? Odluke koje su vas pokrenule, odluke koje su vas katapultirale u bolju budućnost, odluke koje su bile ključne da ste možda nešto postigli, nešto promijenili, zamijenili. Odluke. I sa druge strane, počnite razmišljati koje odluke bi trebali sada donijeti, da bi možda išli na sljedeći nivo. Budi si da je to na području zdravlja, odnosa, biznisa, veze i tako dalje. Znači, koje odluke vas odvajaju od vaše bolje budućnosti? Definirajte te odluke i istovremeno pogledajte kako su neke odluke male ili bitne ili velike utjecale na to što ste danas, ko ste danas, šta znate i kako živite. Jer, dragi moji, odluke koje ste donosili prije 5 i 10 godina, one su razlog zašto se nalazite tamo gdje se nalazite. Znači, ako hoćete nešto promijeniti u budućnosti, sada je došlo vrijeme da donosite odluke, prave odluke, koje će utjecati na vaš život, na to ko ćete biti, postati i šta ćete znati i kako ćete živjeti, koliko ćete zaraditi za 5, 10, 15 godina. Ako bi znali da u ovom trenutku jedna odluka koju ćete donijeti će bitno utjecati na vaše prihode u budućnosti i sa time i odluke sa kime ćete se družiti u budućnosti i s kime se nećete, su vrlo bitne odluke. Znači, život je sastavljen iz odluka. Kada sam ja donio prije 22 godine odluku da niko meni neće naređivati i ukazivati i reći s kime se družim i gdje radim i koliko zaradim i kako napredujem, tada sam dao otkaz u policiji i moj život se sasvim promijenio. Od tada dalje, kada sam odlučio da niko meni neće kreirati moje prihode nego ja sam, sve se je promijenilo. Od tada dalje utječem na milijone ljudi po cijelom Balkanu i po svijetu, da se razumemo, jer naš Balkanac ima po cijelom svijetu, kao što znate. Od tada pa do danas sam napisao 10 ili više knjiga, ili ih još pišem. Od tada do danas su moje firme u 6 država. Ako gledam, samo jedna odluka koju sam donio 31. ili 29.1.
Ove godine na našoj gala zabavi rekao sam pred svima da do kraja godine će naša firma Smart Money biti prisutna u svim državama na Balkanu. I sa tom odlukom koju sam javno afirmirao, počela sam manifestirati i danas kada snimam ovaj video, to je početak 10. mjeseca 2019. godine, mi smo prisutni i aktivni u svim državama sa našim brendom i misijom Smart Money-a, financijska pismenost u svakoj kući. Okay? Nama je bitno da u svakoj kući bar jedan, ili vi ili neko drugi, financijsko pismen i educiran da bi mogao donijeti ili donositi pametne odluke za svoju familiju. Možda ćete biti taj kojeg ću ja ili neko od naših saradnika, licenciranih koučeva i trenera posjetiti da vama da informacije o osnovnoj financijskoj pismenosti koja drži ljude doslovno u zoni bankrota cijeli život. Kada kažem ih drži, to je zbog neinformiranosti. Dragi moji, moramo ovo da prekinemo, ali to počinje sa odlukom koju sam ja donio prije nekoliko mjeseci. Kakva odluka vas čeka sada iza ćoška kada prestanete gledati ovaj video, da joj donesete? Možda odluka da me kontaktirate i da počnemo surađivati. Možda odluka da dođete na neki mojih seminara. Možda odluka da gledate neki drugi video, da pročitate neku knjigu. Možda odluka da ćete sa svojim životom nešto napraviti. Ili odluka da ćete nešto napraviti ili odluka da ništa nećete napraviti. U svakom slučaju je to bila vaša odluka. Ako je vaša odluka da ćemo jednog dana se vidjeti, upoznat, družiti, surađivati i rasti i razvijati se zajedno, onda je to super odluka. Ja sam odlučio da dolazim u vašu kuću. Pitanje je samo vremena. Pratite me na mojim socijalnim mrežama, Facebook, Smiljan Mori, Instagram, Smiljan Mori, YouTube, Smiljan Mori. Dijelite, šerajte ove videe jer svaki video može nekome promijeniti život. I vi možete biti taj koji je pozitivno utjecao na njihov život.